Samo treba gledati definiciju uvjerenja. Ili da pojednostavnimo, u oblikovanju vaše realnosti postoji samo jedan gumb. I taj gumb su definicije i uvjerenja. I jednako kao radijski aparat, znate, okrećete onaj gumb za promjenu frekvencije i mijenja se glazba. Hvatate druge radijske stanice, mijenja se glazba. To ne znači da ona glazba koju ste slušali do pred 5 minuta više ne postoji. Kako postoji? Samo na drugoj frekvenciji. Kad se maknete na drugu frekvenciju, kad promijenite sustav definicije uvjerenja, iste okolnosti proizvode drugu vibraciju i samim time imate drugu emociju, drugu misao, druge kvalitete misli. Vaš um je samo prijemnik, vi niste mislili na svojih misli. Druga sjećanja će se povlačiti, imat ćete druge tjelesne senzacije, poduzet ćete konstruktivnije akcije, inspirirane akcije, imat ćete drugačiju percepciju, interpretaciju, iskustvo života, kreat ćete drugačiju realnost i sve se posloži. Jedino mjesto na koje treba gledat i na koje treba ugađat svoju realnost je gumb, definicija i uvjerenja. Ali pazite ovo, um će vas prevarit. Um nije tu da vam pomogne, ni da vas zezne. Um je tu da vam da kompletno iskustvo odabrane vibracije. Odabrane vibracije. Vibraciju birate kroz vlastiti sustav definicije uvjerenja. I naravno to se može koristiti u oba smjera. Ako ste vidjeli neku situaciju i ona vam prouzroči emociju koju ne želite, pogledajte unutar sebe koja je to definicija ili uvjerenje za koje se držite, koja čini da tu situaciju dobijete vibraciju koja proizvodi emociju koja vam se ne sviđa. Ali um će vas tu prevariti jer um je samo glupi prijamnik. Šta god da se desi. Znači, vi ćete percipirati, vi ćete nešto vidjeti, nešto ćete čuti, nešto ćete namirisati, okusiti, tako, šta god da se desi. Iz vaše subjektivne perspektive pojavit će se primjerena emocija. E sad pazite ovo. Netko će vam nešto reći i vi ćete se uvrijediti i naljutiti. Druga neka osoba, ili vi sa drugim sustavom uvjerenja, ajmo reći, neka druga osoba, na istu tu rečenicu ne bi trepnula. Neka treća osoba bi na istu tu rečenicu se zahvalila. Ali vas je to pogodilo i pojavi se emocija ljutnje i vama se čini, ali to je samo iluzija, vama se čini da je to primjerena emocija, tako bi se trebalo osjećati, ali mislim, to je samo refleksija vašeg sustava definicije uvjerenja. I onda se pojavljuje prava čarolija. Misli će to izracionalizirat. Pa će reći, naravno da sam ljut, kad i sad će krenut razlozi. Razlozi su misli koje samo služe da vam opravdaju tu emociju. Ali ona je posljedica vašeg sustava definicije uvjerenja. Nema ništa objektivno u njoj. Ista situacija, pet ljudi je gleda i imaju pet različitih emocija i misli i povlače različita sjećanja i poduzimaju različite akcije. Imaju drugačiju interpretaciju i percepciju i iskustvo te konkretne situacije. Također, znači prvo će se pojaviti primjerena emocija, pa će se pojaviti misli koje racionaliziraju tu emociju pa ćete se osjećati kao da ste u pravu. Onda će se pojaviti konzistentne tjelesne senzacije i sjećanja i akcije i sve u svemu. Ti ćeš se osjećati kao da nema nijednog drugog razumnog načina da se ta situacija protumači, ali to jednostavno nije točno. To je samo tvoje kompletno subjektivno iskustvo te vibracije, ne objektivne realnosti. Ti imaš potpunu kontrolu nad svojim iskustvom života, nad svojom percepcijom, interpretacijom života kroz sustav definicija uvjerenja. Biraš vibraciju. Ne biraš ni emociju, ni misao, ni tjelesnu senzaciju, ni sjećanje koje će doći, ni akciju. Sad ćete, kad ste u strahu, ne možete natjerati tijelo da se osjeća nekako drugačije. Nego ćete imati onaj adrenalinski. Ne možete se osjećati ljuti, a imati kreativne misli. Jer misli dolaze, znači kreativne misli dolaze sa viših razina svijesti, jer um je samo prijamnik. Ako želite imati kreativnije misli, morate biti u boljoj vibraciji,
To vam je najlakše znati tako što ćete bolje osjećati. A to nema smisla nametnut. Ne možete, ali je kratkog daha. Da zatvorite oči i natjerate se da se osjećate srećno. Možete koristiti maštu, znači misao, maštu, zamisliti nešto što vam se jako sviđa, pa onda to kad prođe vaš sustav definicije uvjerenja će proizvjeti bolju vibraciju, ali opet, kad otvorite oči, sve će biti isto i to je samo privremeno. Prava stvar je kad promijenite svoju definiciju uvjerenja, ali ovo je bitno, imate potpunu kontrolu, ali indirektno. Znači, nemate direktnu kontrolu ni nad mislima, ni nad emocijama, ni nad sjećanjima, ni nad tjelesnim senzacijama, ni nad svojim akcijama čak, ali imate indirektnu, jer ako promijenite sustav definicije uvjerenja, sve ovo se posloži samo.